istiniti, doista moguće je u Hrvatskoj imati promet, odnosno uzgajati u uzgajalištima tune veću količinu nego što je nacionalna kvota, što mi smatramo dobrim za razvoj naše i proizvodnje i za vanjsko-trgovinsku bilancu se pokazalo dobrim i za razvoj sektora akvakulture, međutim to se odvija pod prilično strogim pravilima u kontrolu takvog uzgoja, prometa i ulova, prometa i uzgoja, uključena je uvijek Europska komisija, Europska agencija za kontrolu ribarstva i sve zemlje koje u tome sudjeluju. Primjerice, zemlja u kojoj je tuna izvorno ulovljena, zemlja putem koje se provozi i zemlja u kojoj se unosi i uzgaje. Hrvatska kod svakog prometa, kod uzgoja, kod stavljanja kaveze, osim što koristi, što značajno koristi visoku tehnologiju, isto tako o svemu, baš o svemu komunicira s Europskom komisijom i dokazuje da se cijeli takav promet, uzgoj, osobito stavljanja kaveze, događaju u skladu s preporukama Međunarodne komisije za zaštitu plavoperajne atlantske tune. I sad radimo, da bi zamjeriti stakla, da smo zbog takvog pristupa mi dobili nagradu kao najbolja zemlja Mediterana u korištenju visokih tehnologija posljednjih godina kod kontrole ribarstva.